razliku od velikog dijela oporbe koja danas imam Milanovića diže u nebesa, mi ne zauzimamo niti na stranu. Moram priznati da je Metko Milanovića često drag jedan njegov suverenistički nastup i jednako oštav nastup, međutim, ipak i on tu prekardaš i ne mogu zaboraviti brojne gafove predsjednika Milanovića, ne mogu zaboraviti barem mi sa suverenističkog dijela političkog spektra da je nedavno govorio o bacanju kosa i ploča u smeće. I meni je zapravo zanimljivo kako znači ovaj, ajmo reći, uvjetno desni dio političkog spektra glasača zaboravi sve ono neoliberalno što je on propagirao, što se borio i još uvijek zastupa. I danas vidi samo ono što govori u kontekstu Plenkovića.